Dobra večer. U skladu s prognozama, danas se u Slavoniji moglo uživati u suncu i toplini. Suprotno tomu, na Jadranu i uz njega bilo je kiše i nevera, a puhalo je mnogima neugodno jugo. I sutra će na moru i u Gorju kiša biti češća nego drugdje u unutrašnjosti, lokalno i obilnija uz jaku grmljavinu i pljuskove. Jugo će postupno slabjeti, jer će ciklona nad Sredozemljem polako se popunjavati. No razmjerno topao i nestabilan zrak i sutra će se zadržavati nad našim krajevima. U Slavoniji i Baranji sutra djelomice sunčano, a ponajprije u zapadnoj Slavoniji moguće poneki pljusak, uglavnom poslijepodne. U Posavini ujutro može biti i kratkotrajne magle. Jutro toplije od današnjega, a dnevna temperatura od 22 do 24 stupnja. Sutra u središnjim predjelima promjenljivo oblačno, mjestimice s kišom i pljuskovima. No očekuju se i sunčana razdoblja, a ujutro je mjestimice moguća magla. Vjetar slab. Najniža jutarnja temperatura od 8 do 11, a najviša dnevna od 18 do 21. Na zapadu Hrvatske umjereno do pretežno oblačno, povremeno s kišom, pljuskovima i grmljavinom, te u prvom dijelu dana mjestimice obilnijom oborinom. Na sjevernom Jadranu će umjereno jugo prije podne slabjeti i okretati na zapadnjak i sjeverozapadnjak, a valovito more će se smirivati. Temperatura od 10, koliko će ujutro biti u Gorju, do oko 20 poslije podne na sjevernom Jadranu. U Dalmaciji sutra također promjenljivo, ponegdje i pretežno oblačno, a povremena kiša mjestimice će biti obilnija uz grmljavinu. Umjereno do jako jugo u slabljenju i poslije podne će na otvorenom okrenuti na sjeverozapadnjak. More većinom umjereno valovito. Najviša dnevna temperatura od 19 u Zagori do 23 stupnja na obali. Na južnom Jadranu sutra povremeno kiša, lokalno i pljuskovi s grmljavinom koji mogu biti izraženiji, a bit će i kraćih sunčanih razdoblja. Puhat će umjereno i jako jugo uz umjereno valovito i valovito more, a potkraj dana će slabjeti. Temperatura podjednaka onoj na srednjem Jadranu. U ponedjeljak na kopnu još promjenljivo oblačno, te mjestimice kiša i poneki pljusak. U utorak uglavnom suho i sunčanije, a zatim većinom sunčano. Ujutro mjestimice magla, vjetar uglavnom slab. Temperatura zraka bez veće promjene, te i dalje uglavnom viša nego što je uobičajeno u ovom dijelu listopada. Na Jadranu u ponedjeljak smanjenje na oblake, a kiše ili pljuskova bit će još uglavnom u Dalmaciji. Zatim pretežno sunčano. Puhat će slaba do umjerena bura i sjeverozapadnjak, a početkom ponedjeljka na jugu još i jugo. Danju će biti toplo i do 25 stupnjeva, a jutarnja temperatura bit će niža nego sutra. Kao i za danas na Jadranu i uz njega, upozorenje na mjestimice obilniju kišu i grmljavinu izdano je i za sutra. Na sjevernom Jadranu uglavnom u prvom dijelu sutrašnjeg dana, a u Dalmaciji i poslije podne. Povoljna je okolnost što će jugo slabjeti. Ugodna večer.